Pozdravljam oca nadbiskupa i sve ovdje nazočne, po drugima i drugačijima. Mislim na kardinalovu otvorenost prema svima u Bosni i Hercegovini i šire, različitima po vjeri ili etičkoj pripadnosti, a to su vjerski gledano najprije muslimani, pravoslavci, židovi, s kojima živimo u ovoj pluralnoj državi. Pri tome se otklanjam na građu koja je tiskana, ali i na svoje sjećanje, jer sam kroz 17 godina bio generalni vikar nadbiskupa Puljića. Kroz to vrijeme stanovali smo zajedno u zgradi ordinarijata. Bio sam prevoditelj kod brojnih susreta nadbiskupa sa stranim posjetiocima. 2 puta sam ga pratio na međureligijske susrete u Japan i 5 puta u Sjedinjene Države i Kanadu, gdje je informirao ljude o situaciji u ovoj zemlji. Moja prva točka odnosi prema muslimanima. Oni su se 1993. odlučili za etnički naziv Bošnjaci i sada sačinjavaju najbrojniji narod ove države. Vinko Puljić je genski osposobljen time što je kao sin majke Kaje i oca Ivana, doseljenog iz Hercegovine, odrastao u predgrađu Banja Luke, te u brojnoj katoličkoj obitelji od mladosti naučio svoje živjeti, a tuđe poštivati. Prigodom referenduma o osamostaljenju Republike Bosne i Hercegovine od ondašnje krnjave Jugoslavije 1. ožujka 1992. nakon dogovora s biskupima iz Banja Luke Franjom Komaricom i Mostara Pavlom Žanićem, kao nadbiskup i metropolit poručio je katolicima u prigodnom pastoralnom pismu da na referendumu odlučuju o dobru svojih sunarodnjaka te o BiH kao svojoj domovini. I zato trebali bi tako glasovati da vodimo računa o zajedničkom dobru Hrvata u svojoj republici, to ne samo u općinama gdje su Hrvati apsolutna ili relativna većina, nego i u gradovima gdje nikada nisu bili većina. Na kraju je zamolio katoličku braću i sestre da kod referenduma postupe tako da Bosna i Hercegovina bude i dalje domovina također i nas Hrvata katolika, kao što je i Srba, muslimana i ostalih građana. Svojim izlaskom na referendum, glasovanjem, ogromna većina katolika izrazila je uvjerenje da se BiH može organizirati kao pravedna država s jednakim pravima za sve 3 etničke zajednice i ostale građane. Nažalost, tadašnja većinska srpska politika bila je za ostanak BiH u Jugoslaviji, što je dovelo do teških ratnih stradanja. Zbog prisilnog seljenja muslimana i katolika s područja koje su kontrolirale srpske oružane snage, došlo je 1993. do rata između Bošnjaka i Hrvata u stiješnjenom prostoru. Kardinal je u svojim intervjuima isticao kako se imami bore oružjem zajedno sa svojim sunarodnjacima, a katoličkim svećenicima je zabranjeno aktivno vojno djelovanje. Prije i početkom teških ratnih stradanja kardinal je imao vrlo dobru međusobnu komunikaciju s tadašnjim Reisul Ulemom Jakubom Selimovskim. Nakon toga poglavarsku službu islamske zajednice u BiH preuzeo je dr. Mustafa Cerić. Unatoč međusobnim optužbama tko je kome nanio više zuluma, ni tada nadbiskup Puljić nije prekinuo kontakte s Reisom Cerićem. Dokaz kako su oba ova zvjerska poglavara uvjereni da su konstruktivni odnosi mogući i potrebni je zamolba priređivača zbornika
od 2 decenije Reisa Cerića 2012. da kardinal napiše jedan prilog. On je prihvatio i svoj prilog naslovio Kontakti Reisa Cerića s predstavnicima katolika u domovini i u svijetu. Ima 17 stranica. Međureligijsko vijeće u Bosni i Hercegovini osnovano je 1997. i postalo je organizirani instrument suradnje. Osnovali su ga vjerski poglavari sa sjedištem u Sarajevu. Reis Cerić, pravoslavni mitropolit Nikolaj, katolički nadbiskup Puljić i predsjednik židovske zajednice Finci. MRV nije religijska supervlada u državi, pa nije utemeljena kritika onih koji su očekivali da ovo vijeće poduzima korake za koje nije nadležno. Djelatnici MRV-a pomogli su i u izradi zakona o slobodi vjere i pravnom položaju crkava i vjerskih zajednica u državi. Kako MRV treba plaćati 5 stalno zaposlenih i održavati svoj ured, poglavari su postigli da dobiva godišnju pomoć iz državnog budžeta bez miješanja građanske vlasti u njihove projekte. Zahvaljujući tim djelatnicima vijeće je moglo ostvarivati projekte na području gdje su lokalni vjerski poglavari bili suglasni. O MRV-u postoje dobri prilozi Nike Ikića i Dražena Kusture u zborniku prigodom kardinalovih jubileja 2020. Moja druga točka, pravoslavci. Otvorenost prema pravoslavcima nadbiskup Puljić je pokazao pohodom mitropolitu Vladislavu Mitroviću u Sarajevu 25. studenog 1991. kada su razgovarali o ponovnom uvođenju konfesionalnog vjeronauka u državne škole, povratku imovine oduzete vjerskim zajednicama i vjerskim programima u javnim medijima. Sutradan je primio u posjet episkopa Tuzlansko-Zvorničkog Vasilija Kačevendu i episkopa Banjalučkog Jefrema Milutinovića. Razgovarali su o zalaganju crkvenih ljudi za uspostavu ponovne sloge među srpskim i hrvatskim narodom. Nadbiskup se pridružio susretu vjerskih poglavara s područja bivše Jugoslavije u Ženevi 23. rujna 1992. Budući da tadašnji reis nije mogao izaći iz opkoljenog Sarajeva, to je postao sastanak samo pravoslavnih i katoličkih predstavnika. Sudionici su usvojili apel u 6 točaka s pozivom na obustavu rata, oslobađanje zarobljenika i talaca i na slobodu putovanja i prometovanja. Nadalje, nadbiskup je iz opkoljenog Sarajeva uputio pismo patrijarhu Pavlu 18. veljače 1993. prenoseći molbu pravoslavaca iz grada s kojima je ostao samo jedan svećenik. Neka im pošalje još duhovnih pastira. U zaključku je istaknuo citat: bez obzira na politička gibanja i razvoj vojne situacije, mi se ne možemo odreći svog poslanja da budemo učitelji vjere i odgojitelji savjesti, kritički se postavljajući prema svakom zlu, bez obzira s koje strane dolazilo. Nije potrebno da optužujemo jedne druge, nego trebamo na temelju evanđelja graditi mostove zajedništva s punom odgovornošću u ovom povijesnom trenutku. Kraj citata. Dejtonskim mirovnim ugovorom BiH je razdijeljena na Federaciju Bošnjaka i Hrvata te Republiku Srpsku iz koje su tokom rata etnički očišćeni bošnjački i hrvatski stanovnici. Prva pisana reakcija naših biskupa bila je da taj ugovor jest doveo do prekida rata, ali da je ozakonio počinjene nepravde. Kada je postalo razvidno što je u konkretnoj situaciji moguće, naši biskupi su 25. siječnja 1996. napisali poslanicu svim katolicima ove zemlje s popisom rastjeranih vjernika, razorenih ili narušenih građevina, ali i sa sviješću o podijeljenim političkim viđenjima za sigurnu budućnost hrvatskog naroda u BiH.
iskazali su osobnu spremnost na suradnju s pravoslavcima i muslimanima, te na to pozvali svoje vjernike, citat: nikakva i ničija politika ne može nam biti zapreka u našem vjerskom poslanju služenja čovjeku. Služiti čovjeku u BiH danas je moguće samo ako mu se pomaže na putu mira i međusobnog uvažavanja. Kraj citata. Uz poziv svim katolicima neka se uključe u poratnu obnovu zemlje, posebno potiču djelatnike slobodnog poduzetništva da svojim hrabrim ulaganjem gdje god je moguće pruže drugim svojim sunarodnjacima prigodne uvjete u kojima će živjeti od svog rada. U tom duhu kardinal je nastojao surađivati s pravoslavnim mitropolitom Sarajeva i drugim episkopima, te podržao inicijativu povremenih susreta biskupa i episkopa. Monsignor Ivo Tomašević kao generalni tajnik BK BiH uredio je i tiskao u Sarajevu 2009. knjigu Pastirske poslanice, izjave i apeli biskupa BK BiH. U zaključnom dijelu na 20 stranica stoje izjave sa 7 susreta biskupa i episkopa od 1998. do 2006. Zatim zajednička poslanica za Božić 2004. i poziv mitropolita Nikolaja i kardinala Puljića na zajedničku molitvu tijekom osmine za jedinstvo kršćana 2009. Zajednički sastanci su odumrli jer je pravoslavni organizator smatrao da oni za njih više nisu poželjni, a ekumenska molitva u Sarajevu katedrali prestala je s nastupom novoga mitropolita. I moja posljednja točka je suživot s drugima i drugačija. U intervjuu listu Al Hayat, koji izlazi na arapskom u Londonu 29. rujna 1993. nadbiskup je pojasnio da namjerno zadržava sjedište u Sarajevu, da su katolici ove zemlje u ogromnoj većini po nacionalnosti Hrvati, da su etničnost i religije u ovoj zemlji duboko vezani, ali nisu izjednačeni, te da su katolici naučili živjeti u sredinama s drugim vjernicima. Novopokrenutom časopisu Stečak dao je intervju u prosincu 1993. Na pitanje što zamjera političarima BiH u BiH, dao je intervju i odgovorio je: nisam postavljen njima za suca, ali kao sin svog naroda moram reći da me duboko boli što smo tako tretirani. Kao nadbiskup prozivam sve odgovorne koji su uništili nadbiskupiju Vrbosansku. Ova mjesna crkva je narod koji je živio na ovim prostorima, sada je ostao nezaštićen, obespravljen, ponižen, da o mrtvima i stradalima ne govorim. Pametna politika to nije smjela dopustiti. U prosincu 1994. nadbiskup je dao intervju u obiteljskom časopisu Kana u Zagrebu. Novinar ga je podsjetio na njegovu raniju izjavu kako su Hrvati u Bosni osjećaju napušteni od svojih kao da su živi zakopani. To je pojasnio: ostavljeni smo na milost i nemilost od svih onih koji smo birali da nas vode. I nakon svih ovih sporazuma stvar ne ide na bolje iz raznoraznih stavova, ali i dijela. Kraj citata. U travnju 1995. nadbiskup je dao intervju tjedniku Globus. Na pitanje kako ocjenjuje položaj Hrvata u Sarajevu, uzvratio je: ukoliko Hrvati katolici Sarajeva budu morali političke predstavnike uvjeravati u svoje postojanje i potrebu njihove zaštite na vlastitim ognjištima, onda se opravdano postavlja pitanje koga ti predstavnici predstavljaju. Kraj citata. Nadbiskup je držao stava pape Ivana Pavla II. Da je BiH moguća ako se pravedno uredi, i zato je molio pomoć katoličkih dobrotvora iz Amerike i Europe da se obnove porušene crkve i župne kuće, te slao u njih župnike da tamo stalno borave s nadom da bi se mogli početi vraćati i otjerani župljani.
Povratak se međutim nije dogodio, jer nije bilo garancije nadležne lokalne vlasti za siguran boravak ni prilika za posao od kojega bi mogli uzdržavati svoje obitelji. Tokom i poslije rata nadbiskup je primao diplomate i novinare koji su tražili susret s njime. U tim susretima uvijek se zauzimao za BiH kao zemlju jednakopravnih naroda i građana u svakom njezinu dijelu. Posebno se zauzimao za one njezine stanovnike koji su u pojedinom dijelu manje brojni te ne uspijevaju ostvarivati sva svoja prava. Nažalost, za njih se nisu zauzimali ni oni koji su u većini na tom prostoru, a ni oni koji žive u većini na nekom drugom prostoru, a govore da njih predstavljaju. Kruna kardinalove otvorenosti za druge i drugačije bila je organizacija programa za pohod pape Ivana Pavla II. Sarajevu 12. i 13. travnja 1997. te pape Franje 6. lipnja 2015. Kako je ustaljeno, inicijativu za takve pohode mogu otpočeti biskupi dotične države, ali građanska vlast treba također poslati poziv i organizirati sigurnost za visokog gosta i dobronamjerne ljude koji se okupe na svečanosti uz papu. Za pohod 1997. na čelu pripravnog odbora sa strane države bio je Neven Tomić, a sa strane crkve pomoćni biskup Pero Sudar. Za pohod 2015. na čelu odbora bili su Dragan Čović kao član predsjedništva i kardinal osobno. Trebalo je uglaviti da se pape susretnu s predstavnicima građanske vlasti i drugih religija te s katoličkim vjernicima ove zemlje. Okolnost da je sarajevski nadbiskup tada bio kardinal privukla je više stranih novinara i gostiju. Darko Pavičić, novinar iz Zagreba, objavio je u Večernjem listu 21. ovog mjeseca, mostarsko izdanje, strana 16. o kardinalovoj 30-godišnjici prigodni članak. U njemu ističe kako kardinal za ranjenu BiH predlaže 3P. Povjerenje, pomirenje, praštanje. To je odlična sinteza kardinalova zauzimanja za vlastite vjernike i ostale sugrađane. Oče nadbiskupe, čestitam vam 30. obljetnicu kardinalske službe, ponosan i zahvalan što sam kroz 17 godina mogao biti generalni vikar biskupije pod vašim vodstvom. Živjeli!